kada su oni zapucali. I sam ne znam danas kako je to desilo da sam ja u momentu odmah sjeo u auto i krenuo prema Bijeljini za njima. Mene je lično, a i većinu ljudi u Vijanji posjeća na 90. kada su Drinom plivala mrtva tijela ubijenih Bošnjaka. Najčešće mete su bošnjačka zajednica koja tamo živi, ljudi, njihova imovina, vjerski objekti. Nemamo sigurnosnu situaciju da normalno, bezbjedno živimo na svojoj grudi, na svojoj zemlji, u svojoj državi.